uzvišenog Allaha, onome koji nam daje uputu i nebrojene druge blagodati, koji nam je počinio svijet oko nas da bismo radili dobro i ispunjavali svoju zadaću na zemlji. Salavat se vam donosimo na njegovog posljednjeg poslanika, pečata vjerovjesnika, našeg prvaka i uzora, Muhammeda, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Poštovana braćo, ovo je uvod hutbe koja nam je stigla iz vakufske direkcije, a u povodu dana vakufa koji se organiziraju u narednih dana, a sa ciljem da se kaže nešto o vakufu i da se promoviraju vakufi i nova vakufina. Hutba je čitka, jednostavna čitka, pa ćemo ju pročitati da ne dođe. Draga braćo, uzvišeni gospodar nas u Kur'anu podsjeća da smo svi mi ljudi na ovom svijetu iz istog razloga i sa istim ciljem. A to je da bismo pokazali svoj karakter i da bi se vidjelo i u dobrom i u lošem kako ćemo postupati. Sve što je na zemlji mi smo kao ukras njoj stvorili da iskušamo ljude ko će se od njih ljepše vladati. Kaže Kur'an. Ovaj svijet je dakle ispit za sve ljude i put kojim će svaki čovjek raditi dobro i zaslužiti Božju milost i nagradu ili okrenuti se od tog puta činjeći nered i time zaslužiti kaznu. Mi vjernici težimo ispunjavanju onoga što će nas uvrstiti među ljude koje Allah na mnogo mjesta u Kur'anu časnom oslovio sad. Oni koji vjeruju i čine dobra djela. Pri tome nastojimo da izvršavamo svoje obaveze koje imamo prema Allahu, svojim roditeljima, porodcama. I trudimo se da budemo dobročinitelji i uradimo nešto i preko ono što nam je obaveza i imana. Govorimo lijepe riječi, obradujemo djecu poklonima, održavamo prijateljstva, darujemo im svoje vrijeme, učimo dobro za njih, ulažimo u zajedničko dobro. Sve to radi Allaha, radi sevapa, radi toga što nam je lijepo čineći tu i radi toga da svoje srce čistimo i čuvamo od oholosti, nezahvalnosti, mržnje i škrtosti. Nastojimo činiti dobro za vrijeme svog života i nastojimo činiti dobro koje će trajati i nakon nas. Jer se za vječni uspjeh uzdamo samo u Božju milost koju stječemo činjenjem dobra. Bogatstvo i sinovi su ukras u životu na ovom svijetu. A dobra djela koja vječna ostaju bit će od gospodara tvoga bolje nagrađena i ono u što se čovjek može pouzdati, poručuje naš gospodar. Podsjetimo se da u tri slučaja, kako kaže Allahu poslanik, ali i svata selam, nagrada za dobra djela teče i nakon smrti, trajnom sadakom, to jest osnivanjem i pomaganjem vakufa, širenjem znanja i odgojenim djetetom koji uči dove za svoje roditelje. Svako od nas, kogod je čista srca, dao nešto radi Allahova zadovoljstva. Bilo to vrijeme, lijepa riječ, doba, osmi, savjet ili poklon, sa svješću da ga je Allah s razlogom poslao baš na to mjesto i toj osobi. Osjetio je pozitivne odjeke onog što je dao, od smiraja u svom srcu. Preko toga da ga je Allah sačuvao neke nesreći, do toga da mu je Allah i materijalno i kroz bereket u djeci ili poslu vratio to njegovo dobročinstvo. A i pored spomenutu, mi smo svjesni i uvjereni da za svaku učinjenu dobro slijedi desetorostruka nagrada, kako kaže uzvišeni. Ko uradi dobro djelo, bit će desetorostruko nagrađen. A ko uradi hrđavo djelo, bit će samo prema zasluzi kažnjen i neće im se učiniti nepravda. Čovjek se trudi da bude pozitivna karika društva. Koliko god može da pomogne, a ako ne može pomoći, makar da ne odmažu, čemu nas inspirišu poslanikova, ali sratu sram riječi. Najbolji
najbolji od vas su oni koji najviše koriste ljudima. I svjesni smo da kao pojedinci trebamo i možemo pomoći svojoj društvenoj zajednici. Prilika da naša ruka bude duža i naša pomoć stigne i dalje, jesu zajednički projekti u kojima učestvujemo. Mi Bošnjaci svoju svijest redovno pokazujemo i time se ponosimo. Naša pomoć je među prvima stigla do Gaze. Stigla je do Turske, Pakistana, Libije. Stigla je do svakog dijela naše domovine i težimo da stigne do svakog onog koji je u potrebi. Prilika da budemo snažna ruka podrške jednim drugima i razvijamo zajedničko dobro koje će trajati, jeste trajna sadaka, odnosno vakuf. Vakufom možemo višestruko više nego što možemo to sami. Briga i razvoj vakufa kojima ćemo pomagati potrebni, kojima ćemo stipendirati studente, sijati oranice, graditi škole, pomagati odgoj i stjecanje znanja je prilika da proširimo i nadmašimo svoje individualne mogućnosti. Vakuf je trajna sadaka u kojoj se brinu generacije, a dokaz tome smo i mi sami i svo dobro koje opstaje i odoliva vremenu i ljudskom faktoru, a kojima se naša domovina ponosi. Jednom kada nešto postane vakuf za sve ljude, ni pojedinac, ni vlast ga nemaju pravo uzurpirati, privatizirati i promijeniti namjenu. A da bi zadržalo svoju namjenu, o tome svi trebamo brinuti. Islamska zajednica je obnovila sve u ratu uništeni vakuf i time pokazala da je vjerni sluga svemu onome što su dobri ljudi ostavili u nasljeđu. Uvijek je u Bosni i Hercegovini bilo dobročinitelja, a mnogi dobročinitelji i danas žive među nama, čime pokazujemo da koračamo stopama ljudi koji su nas zadužili svojom dobrotom. Dobročinitelji kojima je interes društva preći od ličnog i koji od sebe daju za društvo su ponos svih Bošnjaka i cijelog umeta. Zato, draga braćo, uvijek moramo imati na umu da zajedno, kroz zajedničku trajnu sadaku, kroz vakufske projekte koji koriste velikom broju ljudi, možemo graditi, osnivati, održavati, pomagati i trajno imati izvor dobrih djela koji će teći i koje će Allah čuvati, a muslimani o njemu brinu. Božje je obećanje da će svačiji trud biti viđen i ciljen. I trudite se, i reci trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov i vjernici. I vi ćete biti vraćeni onome koji zna, vidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on onome što ste radili obavijestiti. Nikada ne znamo u čemu je bereket za nas, ali i za cijelo društvo. Zato pomažimo hajrate kojima ćemo jačati društvo i gajati svoju djecu. Tražimo načine da gradimo društvo, zajednicu, džema, porodicu. Ako mi budemo hodili istim putem koji su išli ashabi i naši dobri preci, čija imena spominjemo i za koje učimo dobre i čija dobra traju, budimo uvjereni da je to put kojim ćemo pokazati svojoj djeci i onima kojima budućnost svoje domovine ostavljamo. Draga braćo, pomažimo baku koji čuva nas i naš identitet. Budimo ruka koja pomaže drugima i činimo dobro koje traje. Manifestacija Dani Vakufa koja će se održati u narednim danima koju organizuje Vakufska direkcija nastoji razviti svijest o ulozi i značaju Vakufa, promovišući nove vakite i uvakufljenja. Vakufska direkcija nastoji potaknuti muslimane sa naših prostora da slijedeći praksu svojih vrijednih predaka afirmiraju tu važnu instituciju koja pridonosi vjeri islamu, islamskom obrazovanju i kulturi, potiče privredni razvoj i koristi društvo u cjelini. Allahu naš, podari nam snage i mudrosti u čuvanju naše vjere. Daj nam bereket onome što imamo i onome što od sebe damo. Podari nam bereket u našim porodicima i mjecima i učin nas i naše porodice uzorom u dobro. Amin. Amin.
koje je napisao magistar Edin Čalaković, stručni saradnik u Vakufskoj